Centar prepoznat je u NVO sektoru kao snažan promoter NATO integracija. Taj posao rade već 5 godina i mali jubilej bio je prilika da se zahvale saradnicima i partnerima. Poruka da Crna Gora hoće u Evropsku uniju, ali ne i u NATO, za predsjednika Skupštine je neodrživa i neutemeljena. Na dodjeli priznanja Siguran Kompas za doprinos širenju euroatlantizmu, Krivokapić je naveo razloge takvoj tvrdnji. Na prostoru koji je uništio više od 100.000 nevinih života prije malo više od deceniju, ne može biti evropska integracija bez bezbjednosnog garanta. A jedini bezbjednosni garant na ovom prostoru je NATO pakt. Sa tim preduslovom, kao bezbjednosnim preduslovom za koji smo mi zahtijevali da se mora desiti, i Crna Gora može ići u Europskoj uniji. I sa tim političkim licemjerjem hoćemo Evropsku uniju, a nećemo NATO pakt, ne može se više trajati na javnoj sceni i sa tim treba raskrsiti. Zahvaljujem se svima onima koji rade, uprkos moje prvoj tezi, najteži posao u svakom društvu, a to je širenje i odbrana vrijednosti. To je misija. I ako smo mogli biti čuvari mira u 19. vijeku iz male, tada malo poznate zemlje, onda smo sasvim spremni da to radimo i sada kao kredibilan i pouzdan partner tamo gdje treba biti i braniti vrijednosti. A osnovna vrijednost koju branimo je da više nikada ne bude rata na našem pragu, da više nikada ne zaratimo sa svojom braćom, da više nikada rat ne bude sredstvo bratskog nerazumijevanja. I to je osnovna vrijednost koju branimo u dalekom Afganistanu, to je osnovna vrijednost koju branimo u Atalanta misiji, u Somaliji, to je osnovna vrijednost koju branimo u Liberiji. Mi branimo naše zajedništvo na Balkanu, mi branimo naše zajedništvo u Evropi. Neki bude dozvoljeno branimo zajedništvo nove Evrope, a to je Sjedinjene Američke Države, i stare Evrope kojoj mi pripadamo. Poruku o NATO savezu, bezbjednosnom garantu, poslao je i ambasador Hrvatske Petar Turčinović. Vrijeme je da se sa ratovima stane, vrijeme je da se u okviru NATO-a osigura ta bezbjednost, osigura ta stabilnost, osigura taj razvoj i da konačno možemo govoriti o tome da je jedno razdoblje dugotrajnog ratovanja ovdje na Balkanu iza nas. Način je Siguran Kompas pokazao, smjer je Siguran Kompas pokazao, na nama je i na Crnoj Gori da dovrši zadnju fazu ulaska u NATO zajednicu. Ja kao veleposlanik Republike Hrvatske sa velikim zadovoljstvom čekam trenutak kada će Crna Gora postati punopravni član NATO zajednice. Širenju euroatlantizma u Crnoj Gori prema jednoglasnoj ocjeni Alfa centra najviše su doprinijeli NVO, Euroatlantska asocijacija mladih. Prosperitet svake zemlje zavisi prvenstveno od njene bezbjednosti. Mi se moramo boriti zajedno da je Crna Gora bezbjedna i samo tako možemo prosperirati i imati povoljan ekonomski uslove za naš život. Zatim Fakultet državnih i evropskih studija. Projekat Pristajem na to, koji je u mnogome kumovao dobijanju ovog priznanja, realizovali su upravo studenti, njih 24. Ja se njima neću zahvaljivati, već im čestitati, jer ovo priznanje je priznanje studenata i priznanje studentima. Kao i ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Crnoj Gori. Ambasada Sjedinjenih Država u Podgorici podržava Crnu Goru na putu evroatlantskih integracija i znamo da će u veoma bliskoj budućnosti Crna Gora pristupiti ovom ekskluzivnom klubu. Dobitnici priznanja Siguran Kompas su i magazin Ministarstva odbrane Partner. Ovo je još jedan dokaz, dakle nije samo deklarativna, iako Ministarstvo odbrane je prepoznalo važnost saradnje sa nevladinim organizacijama koje promovišu evroatlantske integracije, ali svakako mi imamo i projekte koji su vrlo konkretni. Podsjetit ću samo na učešće naših vojnika u akciji u Nikšiću, tako da se ja nadam da je ovo samo da će naša saradnja biti nastavljena u oba smjera, u izgradnji boljeg društva svih naših građana. U to ime hvala još jednom. Priznanje Alfa centra dobili su i pojedinci, politikolog Dritan Abazović. Cilj promocije mira je prva pretpostavka bilo kakvog drugog napretka. Crna Gora je izabrala siguran kompas, ona je dobro trasirala svoj put, ali put koji treba preći nije ni autoput, a ni magistrala. To je put u kojem ćemo mi mijenjati svoje navike, a Boga mi i svoje vrijednosti. Bez obzira na to, nikoga ne treba da bude strah, zato što je Cervantes rekao da je putovanje ljepše li nego li odredište. Stoga, bilo kako priznanje ne treba doživljavati kao individualno ili za instituciju. Ono je uvijek društveno i ono pripada svim ljudima, bez obzira ko to dobije, onima koji su spremni da ulažu svoju entuzijazam i svoju energiju bezrezervno u podršku, samo u cilju da svoja zemlja ide napred, da bude bolja, prosperitetnija i funkcionalnija. Ja sam siguran da za mlade generacije idu bolje godine, bez obzira što su najave pesimističke. Siguran sam da će i 2012. biti bolja nego prethodna. Siguran sam da ćemo više promovisati univerzalne vrijednosti i da ćemo dijeliti iste ili slične vrijednosti sa svijetom, a da će nam ideje biti različite. Na taj način zemlja će biti kreativnija, društvo prosperitetnije. Stoga, na kraju, želim samo da predstojeće blagdane čestitam svim onima koji slave, a slavimo ih svi, zato što su oni uvijek dobra prilika da se istkaju tradicionalno dobre veze i tradicionalna tolerancija i multikulturalizam koji je oduvijek prisutan u ovoj zemlji i koji samo treba da se afirmiše i još više postiče. Dobitnica priznanja Siguran kompas je i direktorica Agencije za zaštitu životne sredine Daliborka Pejović. Prevaziđimo razlike, pobjedimo sujete, uništimo strahove, pokušajmo da mislimo pozitivno, pokušajmo da u armiji onih sa kojima dijelimo pozitivne ideje zaista pomognemo da naše društvo, građani Crne Gore, budu dostojni širih integracija, jer oni zaista to i sasvim sigurno zaslužuju. Srednja stručna škola Spasoje Raspopović i gimnazija Slobodan Škerović dobili su zahvalnice Alfa centra. Misija NATO Saveza i Alfa centra je zajednička. To je društvo koje dijeli demokratske vrijednosti i obezbjeđuje sigurnost, stabilnost i trajan mir svojim članicama. Namjera nam je bila da informacije o karakteru ovog saveza i svim implikacijama koje članstvo u alijansi donosi na jedan jednostavan način prejednostavimo i približimo građanima Crne Gore i na taj način demistifikujemo NATO kao klub bogatih i silnih, ozbiljnih, namrštenih i naoružanih političara, otuđenih od građana i njihovih svakodnevnih životnih problema, strahova, želja i nadanja. Svoje aktivnosti smo realizovani van skupih hotela, opštinskih i partijskih sala u nastojanju da dopremo do svakog građanina. Originalnim i pažljivo planiranim aktivnostima, javnim nastupima i direktnim kontaktima i razgovorom u Crnoj Gori nije napravljena još jedna stroga podjela na dvije polarizovane i oštro suprotstavljene grupe građana vala da i vala ne. Sigurni smo da smo u tome danas i uspjeli. O članstvu u NATO se razgovara i sve je manji broj onih koji nemaju već formiran stav o članstvu u ovoj alijansi. Zato sam ponosan što su danas u ovoj sali građanke i građani, prijatelji iz različitih oblasti javnog, privatnog i civilnog sektora iz svih krajeva Crne Gore i naši partneri iz regiona. Ovdje je danas Crna Gora. Zato stvarajmo saveze sa jakim, uspješnim, pametnim i pouzdanim prijateljima. Budimo i sami još bolji, moderniji i uspješniji, kako bi nas drugi birali za svoje saveznike. Prevaziđimo sve podjele koje nam se serviraju i koje sami svjesno ili nesvjesno stvaramo i prihvatamo. Jačajmo svoje prijatelje i partnere, jer ćemo tako i mi sami biti i sigurniji i jačiji. Okrenimo se budućnosti i svu energiju uložimo u stvaranje bezbjednog i kvalitetnijeg ambijenta za generacije mladih Crnogorki i Crnogoraca. To treba da je naša zajednička odgovornost i zajednički zadatak. Put u članstvo ka Europskoj uniji i NATO-u će za ovo obezbijediti preduslove, a na nama je velika odgovornost i obaveza da ne propuštimo ovu šansu. Svi vi koji godinama sa nama dijelite ovu viziju, kao i oni koji odluče da nam se pridruže kao ostvarenju ovih ciljeva, u Alfa centru će imati ozbiljnog i odgovornog partnera.